Pripreme su počele početkom kolovoza, sve je spremno za turnir u Makedoniji na kojem nogometni klub Nogometna akademija Libertas nastupa drugi put. Ove godine idemo sa 06 i sa 09, 30 djece, 3 trenera. Krećemo u četvrtak na četvrodnevni turnir u Ohridu, jaki međunarodni turnir gdje sudije 100 momčadi. Ko je sve u skupini s vama? Domaćin Fer Ohrid koji ima odličnu momčad, to je reprezentacija grada Ohrida od 3 kluba, zatim je Štip koliko sam shvatio, zatim jedna momčad iz Skoplja i Rabotnički, mislim makedonske momčade, ali u makedonske i omladinski pogon, odnosno njihove nogometne škole su jako kvalitetne i dobro se radi, tako da se radujemo naprijed dobrim teškim utakmicama od kojih ćemo svakako steći potrebita iskustva kako djeca, tako i trener u vođenju momčad međunarodnih. 30 djece odlazi na dalek put u Makedoniju, nekima je prvi put, a neki su već u svojoj kratkoj nogometnoj karijeri 3 puta nastupili na jakom međunarodnom turniru. Treniram već u 5 godina u Libertasa. Jako mi se nogomet sviđa. Idemo sad za 2 dana u Makedoniju. Nije teško trenirati, očekujemo dobar rezultat. Treniram u ovom klubu već 2 godine, a u nogometu sam već 8. Pa nogomet sam izabrao jer mi se svidjeli su mi se igrači i njihov sportski život. Evo već mi je 3. put u Makedoniju idem, 2. put s Libertasom, jednom sam bio i sa Župom. To nam je dobra priprema pred ligu koja nam je za 15 dana i očekujemo dobre rezultate. Treniram 7 mjeseci, a odabrala sam nogomet jer mi se sviđa jednostavno sport. Radujem se odlasku u Makedoniju, ostat ćemo 4 dana i radujem se utakmicama. Za 15 dana nas očekuje početak prvenstva i očekujem dobar uspjeh. Treninzi su svakodnevni, a treneri zadovoljni odazivom djece, iako je ljeto i djeca nastupaju na mnogobrojnim ljetnim turnirima. Trenutno i bude na treningu pa između 30 i 50, ovisi kako koji dan, malo nas se sad uzdrmali ovi ljetni turniri, pa to oni sve posjećuju, igraju malo tamo, malo ovdje, ali evo uveče im damo, znači jedan kasni termin oko Samura i onda bude dosta, dosta veliki broj. To Makedonija je recimo šlag na torti ovih naših priprema, a prvenstvo nas iza toga očekuje, to je ono najbitnije. S obzirom na prikazano, nema sumnje kako će nogometni klub Nogometna akademija Libertas u Makedoniji, ali i prvenstvo ostvariti zavidne plasmane.